Pozdrav, danas ću vam reći zašto je važno odabrati kvalitetne tenisice za trening. Već sigurno znate kako dugotrajna upotreba neadekvatne obuće može uzrokovati bolne posljedice za vaše tijelo. Upravo zato bitno je odabrati kvalitetnu i stabilnu obuću za trening. Zato je Under Armour lansirao inovaciju tenisicama Speedform Amp koja omogućuje čak 3 inovativne tehnologije. Charge Cushioning osigurava vrhunsku udobnost zahvaljujući pjeni na podlaktama. Kod manjih pritisaka i sporih kretnji osjećate mekanu anatomsku podršku, dok će se za vrijeme čučnjeva, trčanja i skakanja pjena stanjiti i očvrstiti kako bi vratila energiju stopalu. Speedform, ova tehnologija posebna je zbog specifične vrste materijala na gornjem dijelu tenisice, koja se savršeno formira prema stopalu te omogućuje efikasno izbacivanje topline i vlage. Od istog materijala napravljen je i mekani uložak, bešava, koji prijanja poput čarape te omogućuje stabilnost za vrijeme vježbe. Micro G, idealno je za aktivnosti jačeg intenziteta kao što su na primjer doskoci. Zbog tvrdog i tankog materijala omogućuje ublažavanje udaraca te brzo vraća energiju u stopalo. Micro G tehnologija omogućuje stopalo da bude bliža tlu te na taj način sportašu omogućava da lakše mijenja smjer. Under Armour je brend koji misli učiniti trening sportaša boljim i učinkovitijim. Zato se posebno posvetio izradi visokokvalitetnih tenisica koje će sportašima osigurati visoku razinu sigurnosti, vrhunsku kvalitetu, udobnost te naravno upečatljiv izgled.